Pozdrav svim pametnim kupcima od pametne košarice. Sada ću vam pokazati kako različiti proizvodi s vremenom postaju manji, a time i skuplji. Ovdje imam proizvode koji nisu prošli šrinflaciju. Sadržaj pakiranja je točno onakav kakav očekujemo. 1 kg sladoleda, kilogram instant napitka od naranče, čips od paprike od 150 g, pahuljice od 375 g. Pogledajmo sad koliko manje proizvoda dobijemo kada kupimo popularne brendove koje je pojela šrinflacija. Ostali smo bez barem jedne porcije sladoleda jer je pakiranje popularnih sladoleda sada 900 ml umjesto 1 litre. Isto vrijedi i za čips mnogih poznatih proizvođača koji sada pakiraju 140 umjesto 150 g. Iako vrećica izgleda potpuno jednako. Pakiranje instant napitka od naranče koji pijete od djetinjstva sada je 900 g umjesto kila. To je više od litre soka manje. Pahuljice više nisu 375 g nego 350, a vrećica koju ste stavili u košaricu izvana je jednakog izgleda i gotovo istih dimenzija. Koliko je to manje doručaka za vašu obitelj, a platili ste istu cijenu? Možda se na prvi pogled ne čini kao da je riječ o velikim količinama proizvoda, no šrinflacija tiho gricka naš kućni budžet, pogotovo kada je riječ o proizvodima koje kupujemo redovito. A znate li da vas ni zaštićene cijene ne štite od šrinflacije? Uzmimo primjer toaletnog papira. Pakiranje troslojnog papira od 10 rola tako može imati maksimalnu cijenu od 2,99 €. No pazite sad, rola može biti ovakva. Ili može biti ovakva. To nije definirano kada je postavljena fiksna cijena. Ovdje vidimo kako nam šrinflacija otežava da usporedimo cijenu proizvoda, jer je pojedinačna cijena po roli, ali nije regulirano koliko velika ta rola mora biti. Šrinflacija nas pogađa na više načina. S jedne strane, kao što smo vidjeli, dobivamo manje za svoj novac. Problem je i što se smanjenja proizvoda ne komuniciraju javno, pa je cijela praksa obmanjujuća i ruši povjerenje u proizvođače.